sve prisutni, evo, kao što znate, posljednja utakmica, želimo je odigrati dobro i kvalitetno, ako je moguće pobijediti. Pet utakmica smo bez pobjede, četiri puta smo igrali nerešeno, ovaj posljednji utakmica smo izgubili protiv Gorca, tako da, evo, želimo završiti sezonu sa dobrom igrom i pobjedom, ako je to moguće, i osjeći na jedan odmor, koji je, objektivno neće biti nešto dug, kraći odmor da, što kažu, nastavak priprema dođemo što svježi i spremni za pripremi i sljedeću sezonu. Što se tiče igračkog kadra, Brkić, naravno, povrijeđen, Crnkić, Lušić ima tri žuta kartona i to je to što se tiče igračkog kadra. Ne znam. Na pitanje, možete četati? Ne. Okej.